Dragi prijatelji i gosti mog kanala, pozdravljam vas. Ako ste prvi put na kanalu, pretplatite se kako biste dobili obavijest o svakom novom videu. Potpuno je besplatno. Hvala vam. Nar ili šipak je bogat antioksidansima, a zdravstvene prednosti ovog ploda poznate su već stoljećima. Nije pristupačan kao neke vrste voća, ali njegove zdravstvene koristi su čudesne. Unutar nara se nalazi 700 do 800 malih sjemenki crvene boje. Okus šipka varira od slatkog pa do kiselog. Uglavnom je veličine naranče ili grejpa. Ovalnog je oblika i ima crvenkastu koru. Brojna istraživanja pokazuju da sadrži više antioksidansa od crvenog vina i zelenog čaja. Iznenađuje činjenica da ima više antioksidansa od namirnica koje se smatraju odličnim izvorom antioksidansa, borovnice, brusnice, naranče. Također je dobar izvor vitamina B, riboflavina, tiamina, niacina, vitamina C, kalcija i fosfora. Ove tvari stvaraju čudesne ljekovite moći koje štite od mnogih bolesti. Nova istraživanja pokazuju da je sok od šipka odličan u borbi protiv ateroskleroze. Smanjuje razinu lošeg holesterola koji uzrokuje začepljenje i otvrdnuće arterija. Osim što smanjuje rizik od oštećenja krvnih žila, sok od šipka učinkovito liječi već postojeća oštećenja. Veliki je broj istraživanja pokazao da šipak štiti od raka, a naročito raka prostate. Pomiješajte kašiku cimeta i meda sa sokom od šipka. Ovo je naročito učinkovito tokom menstruacije kada dolazi do gubitka krvi. Svrbež anusa je najčešće uzrokovan crijevnim parazitima koji odlaze na područje anusa kako bi položili svoja jajašca. Tostirajte koru šipka dok ne postane smeđa. Zatim ju smrvite u fini prah i pomiješajte s malo maslinovog ulja. Nanesite ovu smjesu na anus kako biste uklonili parazite. Moćna antioksidativna svojstva šipka učinkovito se bore protiv prijevremenih znakova starenja. Smanjuju razinu slobodnih radikala i sprječavaju prijevremeni nastanak bora. Visoka razina vitamina C daje ovom voću odlična protuupalna svojstva. Znanstvenici su ustanovili da šipak može ublažiti simptome astme. Nar ili šipak također održava zdravlje kardiovaskularnog sistema, sprječava nakupljanje plaka na stjenkama žila i sprječava otvrdnuće žila što može uzrokovati srčane bolesti i srčani udar. Antioksidativna svojstva šipka će zaštititi tijelo od slobodnih radikala koji uzrokuju niz bolesti uključujući i rak. Dokazano je da hrana bogata antioksidansima smanjuje razinu lošeg holesterola koji može uzrokovati srčane bolesti i srčani udar. Svježi sok od šipka smiruje probavni sistem, ublažava proljev, smanjuje bol uzrokovanu proljevom i sprječava pojavu krvi u stolici. Šipak je odličan izvor vitamina, minerala i antioksidansa koji su ključni u jačanju vašeg imuniteta. Pijte sok od šipka svakodnevno, naročito tokom sezone gripe i prehlade. Ako ne možete jesti, to ne znači da ne možete i piti. Znanstvenici su ustanovili da je šipak odličan način da vratite apetit. Ako patite od jutarnje mučnine, pomiješajte sok od šipka i med kako biste je smanjili. Protuupalno djelovanje šipka će značajno smanjiti i bol i crvenilo u grlu. Daću vam nekoliko savjeta za konzumaciju šipka. Kada kupujete nar ili šipak, odaberite onaj koji je težak.
Ako ga pohranite u frižider, on će trajati i do 6 mjeseci, ali ipak šipak je najbolje jesti dok je svjež. Kora šipka je gorka, pa vam vjerovatno neće biti primamljiva za konzumiranje. Otvorite šipak, pripremite zdjelicu i izvadite sve sjemenke. Ako želite pripremiti sok, sjemenke stavite u sokovnik ili blender i miksajte. U sok možete dodati još neke vrste voća, med ili cimet. Sve što trebate je mašta. Ako pijete lijekove, svakako se posavjetujte s liječnikom prije nego što počnete sa svakodnevnom konzumacijom šipka. Naime, šipak može utjecati na djelotvornost nekih lijekova, njihovu razgradnju i apsorpciju. Postoji još jedan očigledan dokaz o tome kako nar može učiniti da se arterije magično otvore. Svako ko je ikad probao nar ili konzumirao njegov sok, zna da ima izuzetan opor ukus, čineći da vam se usta osuše i skupe. Svako ko pije sok od nara ili ima sreće da jede svjež nar, može shvatiti zašto je tako efikasan u čišćenju krvotoka. Sok nara izgleda kao krv i nar izgledom liči na srce, bar kada razmislite o njegovom izgledu u poređenju sa većinom drugih plodova. Naša usta i arterije su obložene istim tipom ćelija, epitelnim ćelijama. Zajedno oni čine epitel, jedan od 4 osnovna tipa tkiva unutar životinja, zajedno sa vezivnim tkivom, mišićnim tkivom i nervnim tkivom, koji obuhvata unutrašnje zidove čitavog sistema cirkulacije. Dakle, kada osjećate taj nevjerovatan efekat čišćenja u ustima, to je u stvari slično onom što osjeća i vaš cirkularni sistem i epitelijum koji leži unutar vena i arterija. Polifenoli prisutni u soku od nara, pokazale su studije, imaju neuroprotektivno djelovanje kod osoba starije dobi s teškoćama u pamćenju koje su svakodnevno konzumirale sok od nara. Primijećena su znatna poboljšanja vezano uz verbalno i vizualno pamćenje. Pokazalo se da ovo moćno voće pomaže i kod Alzheimerove bolesti. Kada pripremamo čaj od zdrobljenih sjemenki šipka, pripremamo napitak koji treba odstajati sat vremena zbog topivosti. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Želim vam dobro zdravlje!